Kako prepoznati bol u leđima od bubrežnih kamenaca? Bol u leđima uzrokovana bubrežnim kamencima je jedinstvena vrsta boli uzrokovana sitnim kamenjem koje blokira, protok mokreće između bubrega i mjehura. Razliku možete prepoznati po tipu osjećaja boli. Bolovi u leđima zbog drugog stanja imaju tendenciju da uzrokuju bolove u mišićima i bolove u kralježnici ili mišićnom tkivu bol u leđima iz bubrežnih kamenaca, međutim, dolazi u ciklusima i opisana je kao vrlo intenzivna bol koja počinje na desnoj ili lijevoj strani. Bol od kamena u bubregu često se pomiče s izvornog mjesta na donji dio trbuha, a ponekad se čak može osjetiti u području prepona dok se kamen kreće unutar uretera. Osim bolova u leđima, Osoba s bubrežnim kamencima može također osjetiti mučninu, povraćanje, groznicu i urin skrvlju. Za neke, bubrežni kamenac također proizvodi grč u leđima i abdomenu. To nije neuobičajeno za osobe s bolovima u bubrežnim kamencima da također imaju simptome infekcije mokrećnog sustava kako bi se jasno dijagnosticirala bol u leđima uzrokovana bubrežnim kamencima liječnik će obaviti analizu u mokraći i rendgensku snimku kako bi utvrdio je li kamen prisutan i kako bi se utvrdilo je li vjerojatno da će prirodno proći tijekom okrenja. ako je prevelik za prolazak kamen će možda trebati ukloniti kirurškim zahvatom ili otopiti lijekove nakon što su kamenje prošlo otopljeno ili uklonjeno Bol bi trebala nestati. Bol koja se oslobađa topikalnim lijekovima protiv bolova, toplinskim tretmanima ili masažom nije uzrokovana bubrežnim kamencima. Jedinstvena vrsta bubrežnih bolova uzrokovanih kamenjem ne može se olakšati. Zapravo osoba koja osjeća bol u leđima iz bubrežnih kamenaca često će biti teško biti mirna i prisiljena na stalno kretanje zbog boli bolovi u leđima zbog ozljede mišića ili ozljede kralježnice, s druge strane, uzrokuju različitu reakciju osobe, jer fizički pokret uzrokuje pojačanu nelagodu. Bol u leđima iz bubrežnih kamenaca također ne uzrokuje bol koji je bolan, što je zajedničko drugim vrstama bolova u leđima. Umjesto toga, osoba će osjetiti oštru, vrlo iznenadnu bol koja također uzrokuje ozbiljne grčeve. Mnogi ga opisuju kao bolni napad, zbog njegovog iznenadnog početka, i opisuju ga kao najgoru bol koji su ikada osjetili. Iako bol u leđima općenito može oslabiti, za mnoge ljude ona blijedi u usporedbi s bolovima u bubrežnim kamencima.